kategorija 10 do 49 kila. Branimir Kuveđić, Otok, treće mjesto. Bruno Jezdić, Spiritus, treće mjesto. Igor Šurina, Spiritus, drugo mjesto. Patrik Putak, kontra, prvo mjesto. Branimir Kuveđić, Otok, treće mjesto. Bruno Jezdić, Spiritus, treće mjesto. Patrik Putak, kontra, prvo mjesto. U kategoriji juniorke do 46 kila. Lena Stojković Marija, treće mjesto. Lucija Abramović Broj, drugo mjesto. Paola Strašček Jastreb, prvo mjesto. U kategoriji juniorke do 46 kila. Lena Stojković Marijan, treće mjesto. Lucija Abramović Brod, drugo mjesto. Paola Strašek Jastred, prvo mjesto. U kategoriji kadetkinje do 37 kila. Andreja Bartulac-Garska, treće mjesto. Teodora Radak-Banjica, drugo mjesto. Korina Poljevac-Dubrava, prvo mjesto. Teodora Radak Banjica, drugo mjesto. Korina Poljevac Dubrava, prvo mjesto. Teodora Radak Banjica, drugo mjesto.